U svibnju 2006. bila je 100. godišnjica rođenja njemačkog čudotvornog iscijelitelja Brune Gröninga. Tim povodom sastalo se oko 2000 prijatelja Brune Gröninga na velikom svečanom satu u Vestfaliji u Gesekeu. Iako je Bruno Gröning umro još 1959. godine, stalno raste broj ljudi koji se bave njime i njegovim učenjem. U međuvremenu, u više od 100 zemalja nastaju zajednice kruga prijatelja Brune Gröninga i mnogi liječnici zanimaju se za tu temu, neki čak i sami doživljavaju iscijeljenje. Ja tada zaista nisam više dobio tegobe i iznenada sam dobio isceljenje, što mi je bilo neobjašnjivo. S medicinskog stajališta nije mi bilo objašnjivo da nešto može nestati preko noći. Alergija koja se u stvari morala zadržati do kraja mog života. I upravo zbog toga sam tako sretan što imamo mogućnost ljudima dati u ruke put kako oni iz sebe samih mogu postići iscijeljenje. Ovdje se ne radi o liječenju bolesti. On nije iscijelitelj, nema iscijelitelja. Radi se jednostavno samo o tome da se čovjek unutrini nanovo orijentira i otvori nešto što je zaboravio. Osnivačica kruga prijatelja Brune Gröninga, austrijska učiteljica Grete Häusler, doživljava 1950. na jednom Gröningovom predavanju iscijeljenje od 3 neizlječive bolesti. Nakon toga izgrađuje mnogo zajednica u Austriji i 70. godina angažira se također u savezu, koji je osnovan još za vrijeme Gröningova života. No 1979. dolazi do razlaza. Uprava saveza od nje traži da preda svoje zadatke. Preko noći je odvojena od svega što joj je najdraže. Ipak ona odlučuje raditi dalje. Grete Häusler u početku je tu potpuno sama. Samo nekolicina starih prijatelja ostaju joj vjerni i počinju uz nju ponovnu izgradnju. I gospođa Häusler je rekla, počinjem iznova, iako nitko nije uz mene, ja počinjem iznova. I mi smo tada stali na stranu gospođe Häusler. Tada nas je bilo vrlo malo, po mojoj procjeni možda 10-15 prijatelja. I tada sam i bolje upoznao gospođu Häusler. Mene se to dojmilo, iz nje nešto zrači. Već sam imao iskustvo u životu. Bio sam u saveznoj graničnoj zaštiti, tada sam kod gospodina Genschera u vrtu imao službu. Bio sam u policiji, tada sam na aerodromu stajao u zadnjem sigurnosnom prostoru kada je Brežnjev bio u posjetu. Dakle, državnici, što bi se reklo. Cijeli narod gleda na takvog čovjeka. A kod te gospođe Häusler imao sam osjećaj da je tu nešto puno više, ali ja to nisam mogao objasniti. Ona je u svojoj nutrini osjećala zadatak da to prenese svim ljudima. Zadatak koji je Bruno postavio, da je on došao za sve ljude i ona se zaista divno nosila sa svim nedaćama. Ganz wunderbar begegnet. Die haben angefangen. I ja sam počela, malo po malo. Jednog dana sam u srcu dobila riječi: dvorane će se još napuniti. I ja sam jednostavno vjerovala. Jednostavno sam vjerovala. Ich habe einfach geglaubt. I gospođa Häusler je tada okupljala tražitelje pomoći i putovala k njima. I mi smo putovali s njome. Išli smo u Bremen, Hamburg, Eimsbüttel. Tamo su bili pojedini ljudi. To su sve bile priče iz dnevnih boravaka. To nikada nije bilo u hotelu ili slično. Uvijek smo putovali prema dnevnim boravcima i bolesničkim krevetima, u kućne posjete pojedincima. To su uvijek bile sasvim osobne priče pojedinaca i to je bio osnovni posao broj 1. To je bio rad na pojedincu, što je ona tada stvarno činila. Iz ljubavi pomagati ljudima. Iako krugu prijatelja Brune Gröninga, kako se on sada zove, u prvim godinama pripada samo malo prijatelja i njihov broj vrlo polagano raste, ipak se događaju velika iscijeljenja. Natalie Grossman je, na primjer, oslobođena od tumora na mozgu, koji ju je mučio više od 7 godina. Ni liječnici, ni liječitelji, niti duhovni iscijelitelji nisu joj mogli pomoći. Bila je očajna. Ich wusste da nicht mehr ein. Više nisam znala kako dalje.
Nisam više mogla ništa jesti. Puno sam izgubila na težini i bila sam tako tužna da sam toga dana počela plakati. Pala sam na koljena i molila Boga. Dragi Bože, ako te uistinu ima, onda mi pomozi, molim te. I poslije nekoliko dana kupila sam jedan časopis i u tom je časopisu bio članak gospođe Häusler, 2 stranice A4 o iscijeljenju duhovnim putem kroz učenje Brune Greninga. Über Heilung auf geistigem Wege durch die Lehre Bruno Grönings. Nakon što je Natalie Grossman uspostavila kontakt s Grete Häusler, u kratkom vremenu nestaju sve tegobe, ponovno dobiva na težini i postaje opet sasvim zdrava. I njen suprug doživljava iscijeljenje. Da, bolovi u leđima počeli su mi po prilici 1974. kroz 75. Tada sam naglo i na mahove dobio bolove u leđima. To je došlo i zbog mog posla. Morao sam češće ići liječniku na injekcije. I nakon toga je opet išlo neko vrijeme. To se vuklo negdje do 1980. 6-7 godina se to vuklo, dok ortoped nije utvrdio da se radi o herniji diska. Tada mi je rekao, ako i dalje nastavim toliko raditi, satima biti u kamionu, onda ću jednog dana završiti u invalidskim kolicima. To me potaklo na razmišljanje. Godinama je bio vozač kamiona, najstarijih kamiona koji su postojali u to vrijeme, i od toga je dobio tegobe s kralježnicom. Moja supruga me predstavila gospođi Häusler. I gospođa Häusler me tada uvela u učenje. Prvi dojam je bio, kako da kažem, gdje li si to sada dospio? To je bio prvi dojam. Mislio sam, pa oni su svi tako ljubazni, a s kakvim tipovima imam ja uvijek posla kod kuće. I nakon 3. sata zajednice u Grimbergu odvezli smo se kući. 2 tjedna kasnije to je došlo baš iz vedra neba. Dobio sam Regelungen u leđima. Mislio sam, nema me više. Regelungen, tako je Bruno Gröning nazvao proces čišćenja što ga iscijeljujuća snaga izaziva u tijelu i kroz koji nastaje zdravlje. Bol se protezao uz kralježnicu sve do glave. Više uopće nisam znao u čemu je stvar. Došlo mi je da se sakrijem. Nakon tjedan dana bilo je kao rukom odneseno. Sve do danas. Nemam više bolova u leđima. Ništa više. Godinama je bilo vrlo malo prijatelja. Još se sjećam kada smo sjedili i rekli, sada molimo da nas bude 100. 100? To je bio već utopijsko veliki broj. Grete Häusler osniva zajednice u Minhenu, Hamburgu i nekim drugim gradovima. Neumorno je na putu i skrbi o prijateljima. Svaka 3 tjedna putuje u Hamburg, Lübeck i Bremen, sljedećeg vikenda u Minhen i Stuttgart. A 3. vikend vodi zajednice u okolici Kelna, no ona ne održava samo sate zajednica. 2 puta godišnje poziva sve prijatelje na zasjedanja. Mi smo bili uvedeni 30. svibnja 1981. To je bilo u srijedu na večer. Nekoliko dana kasnije, vikend nakon toga, bili su duhovi i tada je bilo proljetno zasjedanje. Održalo se kod gospođe Häusler u dnevnom boravku. Tada još nije bilo mnogo prijatelja. Njen dnevni boravak se narednih godina sve više punio, ali taj prvi put nije nas bilo mnogo. Odvezli smo se na zasjedanje u Grimberg, kod gospođe Häusler, u njen dnevni boravak. To je bilo godišnje zasjedanje za cijeli krug prijatelja. Dnevni boravak je bio ispražnjen, kao i susjedna soba. Bilo je možda, teško je procijeniti, oko 50 prijatelja, no više ih sigurno nije bilo. Na ovim zasjedanjima koja su bila na duhove uvijek se čitala statistika, to znači koliko prijatelja u kojoj zajednici uistinu pripada krugu prijatelja. Još znam kako je bilo veliko uzbuđenje jer nas je bilo preko 100 prijatelja. To je bilo fenomenalno. Nekako u to vrijeme i Erika Kamp saznaje za krug prijatelja Brune Gröninga.
Ona doživljava neočekivanu pomoć za svog smrtno bolesnog oca. Krajem kolovoza 1982. moj otac se teško razbolio. Imao je strašne bolove u cijelom tijelu, ponajviše u grudima i predjelu trbuha. Bilo je tako strašno da smo ga morali odvesti u bolnicu. Tamo su mu liječnici ustanovili metastaze od glave do pete. Otpustili su ga kući, zapravo da umre. Moja majka i ja smo ga tada njegovale kod kuće. Nekoliko tjedana smo to činile, ali nam je postalo preteško. Stanje mog oca bilo je tako loše da je vrištao. Vrištao je čim bismo ga dotakle. Imao je zastoj u veni desne ruke. Ruka je bila tamno plava. Nije više mogao uzimati kapljice, dakle kapi morfija, kako bi mu se bolovi olakšali i ublažili. Obiteljski liječnik mi je odobrio, iako sam radila u trgovačkom zanimanju, da mu smijem davati injekcije morfija. Nije se i onako ništa moglo pogriješiti, to bi trajalo još samo par dana. Tada sam mu zaista uvijek navečer davala injekcije morfija, a i doze su se trebale povećavati. No to je za nas bilo previše. To je iscrpilo snagu moje majke i mene. Nismo više znale kako dalje. Bile smo nevješte. Obratile smo se jednom udruženju za njegu i poslali su nam pomoćnicu. A ta medicinska sestra bila je gospođa Lelgen. Kroz socijalnu službu koju sam prije vodila, došla sam do obitelji Kamp i do bračnog para Heitken, koji su tada molili za pomoć u kućnoj njezi. Gospodin Heitken je bio pri kraju, zapravo otpisan. Liječnici su mu dali još najviše 14 dana života. Imao je već isušenu kožu na trbuhu, a to je bio jasan znak da mu se bliži kraj. Ona je njegovala moga oca kako je znala. A onda je pitala moju majku i mene, vjerujete li vi da vaš otac može ozdraviti? Obje smo rekle, ne, to zaista nije moguće. Doduše nismo dobile napismeno, ali liječnici u bolnici jasno su nam rekli da on ima metastaze koje su zahvatile cijelo tijelo. Dakle, tu se valjda zaista ne može više ništa učiniti. Onda ću ja vjerovati za vas, rekla je. I tada je ona polako, svaki dan sve više i više počela govoriti o Bruni Groningu. Ja u početku zaista nisam znala što bih s time. Nije ga bilo ni u telefonskom imeniku. Željela sam više znati, postala sam znatiželjna, ali sve to mi je bilo tako strano i ja sam to na neki način malo predala. Nisam htjela imati puno posla s time. Uvijek sam vidjela samo svog oca kome je bilo tako loše. A gospođa Lelgen je bila vrlo sigurna. Rekla je, pričekat ćemo, to će već biti dobro. Nama je to bilo tako daleko i nevjerojatno da netko može tako nešto reći kad se vidi stanje mog oca. Pa vidjelo se kako mu je bilo. Bilo je čudno. Primijetili smo da se kod mog oca svaki dan nešto mijenja. Ruka mu više nije bila plava, nego normalne boje. To je bilo čudno. 5 tjedana nije imao probavu, a na jednom je probava bila u redu. Čudno. Eigenartig. Dann haben wir was gemixt. Alles was uns einfiel, Apfelsinen. Tada smo izmiksali sve što nam je palo na pamet. Sok od naranče, žumanja, grožđani šećer, banane, sve u jednu čašu. Gospođa Heitken mi je dala čašu u ruku i istrčala van, a ja sam stajala ispred njega, ništa ne sluteći. Mogla sam pomisliti, ali nisam, da ako ima rak jednjaka, tada on može sve spontano povratiti u visokom luku. Ali on je pio i pio, ništa se nije vratilo natrag. I tada je odjednom došlo dotle da je ponovno mogao normalno jesti. To je sada sve dosta skraćeno, ali sam to tako zapamtila. Opet je mogao jesti crni kruh, mogao je jesti juhu od leće, dakle stvarno jaku hranu. I sjedio je opet na normalnom stolcu.
i mogao je opet hodati po stepenicama. To je bilo veličanstveno. Postupno sam bila svjesna toga da se ovdje dogodilo nešto što nije bilo normalno. A onda me gospođa Lelgen zamolila. Gospođo Kamp, vi ste sada vidjeli što se može dogoditi. Sada vas molim da dođete na uvod u učenje Brune Groninga. Tada sam s cijelom svojom obitelju otišla do gospođe Häusler. Ona je stanovala u Grimbergu. Gospođa Häusler nas je tamo uvela i upoznala s učenjem Brune Groninga. Samo našu obitelj. Za mene je to bila takva promjena. Poslije toga sam samo lebdjela. Osjećala sam se tako uzvišeno u svakodnevnici, u kupovinu. Samo sam mislila, što se to s tobom dogodilo? Čitavo selo je tada znalo da je gospodin Hajken opet sišao niz stepenice. Došao je svojoj kćeri, to je bilo malo prije Uskrsa, raspoložen, a gospođa Kamp se skoro rasplakala da otac tu stoji. Obje nas je dirnulo kad je ušao i rekao, o, imate čak i pticu. Imali smo kave s pticom, a on se kao i uvijek našalio na svoj uobičajeni način. Kasnije je on bio i u Dillenburgu, na grobu Brune Groninga. U Dillenburgu smo morali hodati uzbrdo kako bi došli do groba, jer groblje u Dillenburgu je na brijegu, moglo bi se tako reći. I moj otac je savladao taj strmi brijeg polaganim kratkim koračićima, ali ga je savladao. Pred grobom je sjedio na jednoj klupici i zajedno s nama doživio to iskustvo. Bilo je sasvim posebno da on to opet može. Bilo je sasvim posebno i kad smo se vozili kući, bili smo jednostavno sretni. Tu se taj cijeli proces iscjeljenja dovršio. Da, to je bilo prekrasno. Der ganze Heilungsprozess, das war wunderbar. Iscijeljenja kao ovo uvijek iznova jačaju Grete Häusler da radi dalje i da ljudima u nevolji otvori mogućnost za iscijeljenje duhovnim putem kroz učenje Brune Groninga. Ona ne osniva zajednice i ne skrbi o tražiteljima pomoći samo u Njemačkoj, putuje i preko granice u susjedne zemlje i izvještava o Bruni Groningu. Gospođa Häusler me pitala imam li slobodan tjedan kako bismo mogli otputovati i posjetiti tražitelje pomoći. Pristao sam, uzeo dopust i moja supruga je putovala s nama. Počeli smo u Heidelbergu, kod jedne mlade liječnice. Odatle smo se vozili dalje u Francusku, u Buten. Tu smo posjetili 2 starije dame i to je bilo jako lijepo. Iz Francuske smo dalje putovali u Švicarsku, a iz Švicarske u Austriju. Uputili bismo se prema odredištima, na primjer u Francusku, i to radi 2 ili 3 prijatelja. Održali bismo sad zajednice s tako malo ljudi. Skoro uvijek je bilo više nas koji smo putovali tamo, nego što je bilo prijatelja koje bismo tamo našli. Tako je u početku bilo i u Švicarskoj, gdje je bila jedna mala zajednica sa nekolicinom prijatelja. Odlazili smo do Južnog Tirola i tamo bi održavali uvode. Ponekad je bila samo jedna jedina obitelj. Dakle, početci su bili mukotrpni i tu sam se zaista divila toj snazi i izdržljivosti moje svekrve, koja je sve pokrenula kako bi se odazvala svakom pozivu u pomoć. Svejedno gdje je to bilo, ona je svugdje putovala. Ako bi trebalo dati cijeli vikend, njoj je to bilo vrijedno. Uvijek je trajalo do kasnu u noć. Meni je jasno da putovati nije lako, da se jedva ima vremena za spavanje, da se do 2-3 sata noću sjedi s prijateljima koji prazne svoje srce i žele dobiti odgovore na različita pitanja i razgovaraju sa gospođom Häusler. Gospođa Häusler zapravo nikada nije bila vikendom kod kuće. Bila je tu uvijek samo za prijatelje. Uvijek sam se jako čudila. Ta žena je imala veliku obitelj, kuću i vrt,
Odakle joj sva ta snaga i angažman da uz to još i putuje u Austriju i prijateljima izvještava o Bruni Groningu? Divio sam se, gospođi Häusler, što to uopće radi. Tko to uopće radi? Putovati tamo po Europi, može se reći, a sada po čitavom svijetu. Tko to uopće čini? To je zaista nešto posebno. Bio je doživljaj s njom ići na put. Vratio bih se pun snage, nikada bez snage. Ujutro, u ponedjeljak, došao bih na posao. Kako si? Dobro. A gdje si bio? Bio sam u Austriji. To nitko nije mogao razumjeti. Za vikend sam putovao u Austriju. U petak navečer bih otputovao, a u ponedjeljak ujutro bih došao na posao. Moji kolege na poslu su rekli, ti nisi čist u glavi. Izrazio bi se sada našim riječima. Za vikend voziti u Švicarsku, Austriju, Francusku, napraviti 2500 kilometara. Dakle, ja bi znao bolje iskoristiti vikend. Svakih 6 tjedana Grete Häusler odlazi na ova zahtjevna putovanja. Ipak broj prijatelja u tim mjestima jedva da se povećava. Dok sredinom 80. godina krug prijatelja u Njemačkoj broji već više od 700 prijatelja, u Austriji i Švicarskoj jedva bi došao netko novi. Doduše, prijatelji i ovdje doživljavaju pomoć i iscjeljenja, ali Grete Häusler sa svojom pratnjom i dalje sjedi u istim dnevnim boravcima i kuhinjama. Većinom se to izjednačilo. Koliko gostiju, toliko je dolazilo i domaćih prijatelja. To nije trajalo kratko, već mnogo godina. Bilo je prilično zahtjevno i trebalo je puno vremena dok je konačno došlo više ljudi. Sjećam se da nas je nekoliko puta stvarno bilo više u autu kojim smo se dovezli nego što je došlo prijatelja iz mjesta u kojem smo išli. Kad se promisli, vozi se svakih 6 tjedana tamo, kao što je gospođa Häusler radila. I nije se vidio nikakav rezultat da bi se moglo reći, nakon 6 tjedana nisu sada samo 3 osobe, već 9 ili 12 ili 15 ili 20. Ne, bilo ih je 3, 4 i to je bilo to. Ona je uvijek putovala tamo za iste prijatelje, a nikad nije odustala. Uvijek iznova je primila snagu za tih nekoliko koji su tamo bili. Vozila se k njima i zaista činila taj put samo za prijatelje. Ali gospođa Häusler je imala osjećaj jednostavno izdržati i raditi dalje. I konačno se isplatilo. Malo pomalo dolazilo je sve više zainteresirani i prijatelja i krug je postajao sve veći. Dok je u 80. godinama u Austriji samo nekoliko prijatelja koji se sastaju na satima zajednice, 2006. samo u Beču ima više od 20 zajednica. U glavnom gradu Austrije održavaju se i zasjedanja. Potpuno svejedno, bilo puno prijatelja ili malo, svih tih godina događaju se začuđujuće iscjeljenja. Dragi prijatelji, ja sam veterinarka. Prije 10 godina došla sam u krug prijatelja Brune Groninga. Tada sam imala više vrlo teških opterećenja i u to vrijeme nekoliko puta sam stvarno aktivno razmišljala da okončam svoj život. Praktički od rođenja patila sam od najtežeg neurodermitisa s ekcemima po cijelom tijelu, otvorenim ranama, svrbež danju i noću, bez mogućnosti da mi medicina pomogne, izuzev kortizonom. U to vrijeme patila sam od mnogih alergija. Bila sam alergična na dlake svih životinja. Morala sam držati izuzetno strogu dijetu bez ikakvih životinskih bjelančevina i unatoč tome bolest koja mi je unakazila i vanjštinu. Nakon što sam naučila živjeti s tom bolešću, uz nju sam dobila još jednu autoimunu bolest, kod koje se imunološki sustav tijela bori protiv vlastitih stanica, a to su kod mene bili korijeni kose koji su bili potpuno uništeni. To je uzrokovalo da sam unutar nekoliko tjedana potpuno izgubila kosu. Tada sam zaista godinama doživljavala stanje kao nakon kemoterapije, da sam ostala potpuno bez dlaka po tijelu i kose na glavi. Hodala sam okolo s perikom i maramom na glavi i osjećala sam se poput prognanice ili gubavca, jer su naravno svi buljili u mene. Nisam više imala nikakvu nadu.
Klasična medicina mi uopće nije davala nadu da bi to jednom moglo biti dobro, a ni alternativna medicina. Probala sam sve moguće što je bilo na tržištu. To je bilo jako skupo, a nije pomoglo ništa. I tako godinama. U takvom stanju, u jednom svjetlom trenutku, skupila sam volju i snagu tražiti dalje, ne bi li našla nešto što bi mi možda moglo pomoći. I na tom putu sam naišla na krug prijatelja Brune Groninga. Tada odlazim na to info predavanje i čujem o jednoj snazi za koju do tada uopće nisam znala da postoji. Primam je u sebe ili je puštam da protječe kroz mene, izlazim van i zdrava sam. I kroz nekoliko tjedana i mjeseci sve je postalo dobro. Alergije i depresija praktički su nestale preko noći. Sljedećeg dana mogla sam odbaciti kortizon i sve lijekove jer ih više nisam imala razloga uzimati. Stalne prehlade, astma te pojave na koži, ti edem iz koji je uvijek izlazla voda, to je nestalo. Odjednom preko noći mogla sam sve jesti, što mi je tada uistinu izgledalo kao čudo, jer bilo je nevjerojatno zaista moći sve jesti, čokoladu i sve što mi je godinama bilo zabranjeno i doživjeti zdravlje. Koža je zacijelila unutar nekoliko tjedana i sve je postalo dobro. Ozdravila sam i ostala zdrava i to je najdragocjenije što se nekome u životu može dogoditi. Na temelju tog potpuno novog životnog osjećaja počela sam mijenjati cijeli svoj život. Počela sam studirati veterinu i završila studij. Već za vrijeme studija uvijek iznova ta radost i motivacija, jer konačno mogu raditi ono što sam uvijek željela. To prije nije bilo moguće. Prije nikako ne bih mogla studirati veterinu. To fizički nije bilo moguće. Za mene je svakog dana bio poklon doživjeti da se mogu baviti svakom životinjom, da se mogu kretati po staji i ne dobiti kakvu alergijsku pojavu, ne dobiti kakav tjelesni problem. Sve što je bilo prije nemoguće, sve je dobro, prekrasno je. Sada sam već više godina sretna. Stvarno angažirana i motivirana veterinarka. Imam vlastitu ordinaciju. Danas surađujem s medicinsko-znanstvenom stručnom grupom na dokumentaciji izvještaja o iscjeljenjima životinja. Tu sam već doživjela veličanstvene stvari. Dokumentirana iscjeljenja od raka, od najtežih lomova kostiju, od virusnih bolesti, protiv koji je veterinarska medicina do danas nemoćna. I to je zaista najljepši posao koji postoji za jednog veterinara koji radi sa srcem. Patuljasti šnaucer Leo doživio je kao štene tešku ozljedu stražnjih nogu. U dobi od samo 8 tjedana pregazio ga je automobil. Meine Schwägerin ist sofort mit dem Hund zum Tierarzt gefahren und hat ihn... Moja šogorica je odmah odvezla psa kod veterinara i napravljen je rentgenski snimak. Veterinarka je mislila da zbog te teške povrede psa treba uspavati. Rentgenski snimak pokazao je da je slomljena stražnja nožica, goljenična i lisna kost i da je rasteglana ploča rasta na bedru. Rekla je da to više nikad neće zarasti i da on nikada neće moći pravilno trčati. Und sie sagte, das würde nicht mehr zusammenwachsen. Also er könnte nie mehr richtig laufen. Kad je kod tako malog bića, može se reći, kod jedne bebe rastrgana epifizna ploča, tada je tu stvarno uništeno tkivo i ne može se više regenerirati. Dakle, ne može se više računati ako i zacijeli da će iz toga nastati normalna, ravna, dugačka cjevasta kost. Vidjela sam rentgenske snimke. Dogodila se potpuna razdvojenost, dakle ti dijelovi kostiju bili su potpuno separirane i veterinarka koja je životinji pružila prvu pomoć odmah je savjetovala da se psa uspava, što je prema klasičnoj medicini potpuno legitimno, jer ako se to terapeutski želi liječiti,
Trebalo bi učiniti jednu vrlo kompliciranu operaciju sa žicama i učvrstiti fiksatorom. To bi za životinju bio dugačak put, pun bola i patnje. I na kraju bi rezultat vjerojatno opet bio vrlo upitan. Tako se kod te životinje nije poduzela baš nikakva terapeutska intervencija. Samo je u prvoj pomoći dana injekcija protiv bolova. Ona djeluje najviše 7 do 8 sati, a onda prestane djelovati. Und so habe ich mir abends den Hund geholt. Navečer sam donijela psa, sjela sam s njim na kauč i iz srca sam se dugo einstellen i molila Brunu da pas bude opet potpuno zdrav i da sve bude kao što je bilo prije. Tada sam se sjetila jedne slike Brune Greninga, kako drži malog psa i gleda ga pogledom prepunim ljubavi. Wo einen kleinen Hund hält und mit dem allerliebsten Blick der Welt anschaut. Ja, am nächsten Tag sah die Welt schon ganz anders. Već sljedećeg dana svijet je izgledao posve drugačije. On je bio veseo, vidjelo se da nema bolova. Schmerzfrei. Die nächste Woche lag dann immer in seinem Körbchen. Tijekom sljedećeg tjedna stalno je ležao u svojoj košarici, a onda je počeo činiti prve pokušaje hodanja. Na početku je još štedio povriježenu nožicu, ali je to vrlo brzo zaboravio u svom igranju i nakon 2 tjedna više se ništa nije vidjelo. Nach 2 Wochen war nichts mehr zu sehen. Nakon tjedan dana taj pas je ponovno mogao trčati, bez ikakvog medicinskog tretmana. Pas je potpuno ozdravio. Nakon 1 godinu dana smo na temelju te priče, koja je tako nevjerojatna, preporučili da se opet napravi rentgenski snimak kako bi se još jedno moglo pogledati. Bei dieser Röntgenaufnahme Kod rentgenskog snimanja, kojeg smo učinili kod druge veterinarke, opisali smo to činjenično stanje, a ona uopće nije mogla vjerovati da se to dogodilo sa psom. Na rentgenskom snimku mogla se vidjeti samo jedna sasvim mala točka, tamo gdje je bila povreda. I taj naknadni rentgenski snimak pokazuje da su obje noge stvarno potpuno ravne, zdrave. Cijevaste kosti su potpuno iste duljine, zglobovi koljena su sasvim u redu. Životinja se kreće potpuno bez bolova, više uopće nema problema. Ništa. Sjećam se da je kod informativnih predavanja dijelom bilo žestokih rasprava s medicinarima koji dođu i kažu, ali to nije moguće. Ja kažem, pa upravo o tome i govorim, da tako nečeg nema. Ta kost nije bila namještana, nije bila pričušćena u zašinu, uopće ništa nije bilo učinjeno. Jednostavno je samo od sebe postalo dobro. Ako zamislimo što se tu moralo odigrati, da su se na neki način oba kraja kosti međusobno opet našla, ponovno se spojila, da se ploča rasta potpuno regenerirala, to je praktički nemoguće. I da iz toga nastane zdrava nožica, tada vam od toga stvarno pamet stane. To je kao da ste uzeli komad papira, rastrgali ga, a tada ga položite na stol i kažete, tako, sad molim, ja želim da je opet cijel. I nakon sat vremena pođete tamo i uzmete ga, imate ga u rukama opet cijelog. To je otprilike ta usporedba. Drugačije se to ne može opisati. Da, i kada imate tako nešto pred sobom, a onda još i drugi aspekt, kad ste kao veterinar svaki dan suočeni sa zdravstvenim problemima životinja, s bolešću i patologijom svake vrste, patologija per se, dakle, kako jedno zdravo tijelo korak po korak postaje sve bolesnije, bolesnije i bolesnije, a onda dobijete ovako nešto. To je čisti eliksir života, jer se stvarno vidi da može ići i drugačije. Man sieht, es kann auch anders gehen. Svake godine krug prijatelja Brune Greninga u Austriji organizira takozvane tjedne planinarenja. Prijatelji se sastaju u području Dachsteina, oko Biskupove kape, kako bi u prirodi zajedno primili snagu, napunili se i obnovili.
Ti tjedni planinarenja nastali su krajem 80-ih iz želje nekoliko prijatelja da zajedno provedu odmor u planinama. I tako su prijatelji dolazili ovamo u prvim godinama oko 30, 40, 50, 60 prijatelja, da bi zajedno u tom području planinarili po brdima i doživljavali prirodu. Oni su osjetili da su nakon tog tjedna osvježeni i osnaženi putovali natrag svojim kućama. I tako su oni to nastavili. I iz godine u godinu bilo je sve više prijatelja koji su tu htjeli biti, koji su putovali, tako da smo danas došli dotle da ovog tjedna tu u podnožju Biskupove kape stojimo sa 650 prijatelja. Odavde započinju planinarenja, naravno ne sva odjednom u jednoj grupi, već podijeljena u grupe od po 20 do 40 prijatelja i ima mnogo prekrasnih tura koji se održavaju tijekom dana. Und am Abend sind wir dann gemeinsam zusammen. A navečer smo svi zajedno. Ovdje u mjestu imamo mogućnost da 650 prijatelja sjedi zajedno i tada prijatelji izvještavaju o tim prekrasnim doživljajima u prirodi. Was die Freunde hier in dieser Natur erleben. Često sam doživio kad sam u prirodi. Misli i sve drugo je orijentirano prema gore, u snazi je. I onda odjednom primjećujem. Dolazi jedan sasvim nježan vjetar pul miline koji me miluje. Dodiruje nježno. Ja osjećam. On dolazi, taj vjetar. Odjednom dolazi. Sada isto. Sada dolazi takav vjetar. I onda otvoriti srce i tada primijetiti. Pa to je on koji me dodiruje i miluje. I tu ja to mogu primiti. A tijelo na to reagira pozitivno. To je doživljaj. I kad, na primjer, pogledam ovdje iza, ove travke, to su sve posve mali senzori, kao ove moje dlačice na ruci. To su dlačice majke zemlje. One uživaju u vjetru, gibaju se na vjetru. To su sasvim fini senzori. I oni čine upravo to što i naše tijelo. Primaju u sebe posljednju svjetlost večeri i naboje vjetra i to onda ide u zemlju. Uvijek je sve isto. Tijelo je isto kao i zemlja. Sada dolazi jedan lijep udar vjetra, za ne? Lagano nas hladi. Upravo tu sve reagira na to. Ili dalje otraga. Vidi se drvo johe tamo gore. Višegodišnje biljke i ševa. Oni su svi u vjetru, oni uživaju u blago toplom večernjem vjetru, a on tu prolazi. I automatski još svjetlost koja se reflektira. Kada to gledamo, to i doživljavamo. To je osjećaj tijela. To je nešto, može se samo stajati, promatrati i primati. I to ja imam. Hallström me senzibilizirao. Der Hallström hat mich sensibilisiert. U učenju Brune Gröninga, a time i u krugu prijatelja Brune Gröninga, priroda ima veliku važnost. Zato se ne organiziraju samo tjedni planinarenja, već se i snima puno fotografija prirode koje se stavljaju prijateljima na raspolaganje. Priroda je Bog, kaže Bruno Gröning. I kad se fotografira, u fotografiji je sadržana snaga koja se u tom trenutku doživi. To je ta posebnost. I kada se Einstellen za fotografiju, kada se ne misli ja to znam, već kada se zaista pita Boga, molim te učini ti to, ja to ne mogu. Tada on stavi u fotografiju sve što je potrebno i svaki drugi čovjek koji je otvoren može to osjetiti.
To je to što je sasvim posebno. Kada je Anneke Hagen de Waal 1994. prvi put čula za Brunu Greninga, nije mogla računati da će ikada više moći fotografirati. Zdravlje joj je bilo narušeno i nakon više od 7 godina mučenja bila je u beznadnoj situaciji. Sjedila sam u invalidskim kolicima 7,5 godina. Zadnje 2 godine mogla sam samo ležati u krevetu, na leđima. Imala sam takve bolove, nisam se mogla sama okrenuti. Glavu sam morala poduprijeti s 2 jastuka. Ako to nisam napravila, bol je bila nepodnošljiva. Tada sam čula za krug prijatelja Brune Greninga. 1994. od jedne prijateljice koja je imala istu bolest, ME, mijalgijski encefalomijelitis. Ona je imala istu bolest u blažem obliku i dobila je iscjeljenje. U roku od nekoliko mjeseci i Anneke Hagen de Waal postaje zdrava. Sada više nije vezana za krevet, ne treba invalidska kolica i može opet živjeti bezbrižno i sretno. Zajedno sa svojim suprugom ona ne radi samo prekrasne fotografije prirode, već njih dvoje zajednički vode takozvani rad za najpotrebitije u krugu prijatelja Brune Greninga. Tu se radi o ljudima koji traže iscjeljenje od ovisnosti ili su to iscjeljenje već doživjeli. Das hat eigentlich alles angefangen mit einer Heilung. Sve je započelo s jednim iscjeljenjem koje se dogodilo na jednom posve običnom satu zajednice, gdje je jedan prijatelj uvijek dovodio na sat nekoga tko je bio ovisan o heroinu. I ta prijateljica je oslobođena od ovisnosti. I s tim iscjeljenjem je počelo. Ta žena je imala veliko srce za ljude koji su ovisni ili su bili ovisni. I tada je došla ideja da se i za njih nešto učini, kako bi i oni mogli primati snagu i od svega se osloboditi. Auch die Kraft aufnehmen können und frei werden können, vor allen Dingen auch. Bei mir war es so, dass ich im Alter von... Kod mene je bilo tako da sam u dobi od 15-16 godina prvi puta došao u doticaj s alkoholom. Svi oko mene pili su alkohol. Moji roditelji, rođaci, prijatelji. Alkohol se pio u svakoj prigodi. Tada sam se počeo školovati iza sobanog dekoratera. I tu na poslu pilo se pivo. Meni u to vrijeme nije bilo lako. Šef je bio vrlo autoritaran. Mogu reći da sam prilično brzo pribjegao alkoholu, u pauzama i posebno uvečer nakon posla. Došlo je do toga da se išlo iz jedne diskoteke u drugu, pa zatim u gostionicu, sve dok više ništa nije bilo otvoreno. A tada smo na benzinskoj pumpi uzeli još jedan sanduk piva i nastavili piti kod kuće. I tako je to bilo godinama. Ja, so ging das über Jahre. Das Problem war, dass nicht aufhören konnte und dass nach Alkoholgenuss... Problem je bio da on nije mogao prestati i da je nakon konzumacije alkohola često bio vrlo agresivan. Bilo je svađa, jedna moja kriva riječ, kriva rečenica. On bi to krivo shvatio i počela bi svađa, a on se ne bi mogao prestati svađati. Za mene je to bilo vrijeme, ne mogu uopće naći prave riječi za to. To je bila borba, takva borba za mene. S jedne strane sam osjećala kako je on dostojan ljubavi, fin, a s druge strane ta promjena kad bi popio alkohol. Oboje smo bili na kraju. Mogu reći da je to bio pakao. Moja supruga je rekla, moraš se odlučiti, ovako više ne ide. Ili ja ili alkohol. I meni je bilo jasno što hoću. Htio sam živjeti sa svojom suprugom. Htio sam biti slobodan. Tada sam mislio, mogao bi se naučiti normalno odnositi prema alkoholu. Ali morao sam zaključiti da to ne ide. Nisam mogao kao ostali ljudi popiti čašicu vina na večer. Meni to nije bilo moguće. Kada bih počeo piti, morao sam nastaviti dalje. Danas to mogu opisati kao robovanje.
Bio sam stvarno zarobljen alkoholom. Često se čuje, pa jednostavno prestani. Ili, pa ne moraš piti. A u stvarnosti je tako. Mora se. Ne može se prestati. I kada se hoće. Tako sam ja puno puta pokušavao prestati piti. I često mi nije uspjevalo. I često sam očajavao nad neuspjelim pokušajima. An den fehlgeschlagenen Versuchen verzweifelt. Ich habe so gebetet. Ich habe eine Nacht mal so... Tako sam se molila. Jedne noći sam tako molila. Rekla sam, dragi Bože, ako postojiš, tad pošalji pomoć. I nakon 2 tjedna u jednoj trgovini sam našla letak. Pomoć i iscjeljenje duhovnim putem po učenju Brune Greninga. Uzela sam taj prospekt u ruke i na neki način sam osjetila. To je to. Und irgendwo habe ich gespürt, das ist es. Ja. Und heute kann ich Ihnen... Da, danas vas mogu i smijem izvijestiti da sam 9 mjeseci kasnije dobio na dar isceljenja od ovisnosti o alkoholu. I da sam sada preko 7 godina potpuno iscijeljen od alkoholizma. Von Alkoholismus. U početku to uopće nisam mogla shvatiti, nisam mogla vjerovati, jer je iza mene toliko godina u kojima je uvijek bilo ja prestajem piti i uvijek iznova, uspjeću, prestaću, tjedan dana, 14 dana i onda opet iz početka. Ponovo stara drama. Dugo mi je trebalo, kažem posve iskreno, dugo mi je trebalo dok se to u meni učvrstilo, dok nisam stekla potpuno povjerenje. On je zdrav, tema alkohol je završena. Tema alkohol ist erledigt. Ich brauch nicht mehr trinken. Ne trebam više piti. Čak bi mogao kad bih htio. To što sam prije mislio da mi je cilj da se mogu normalno ophoditi s alkoholom, danas bi to čak i mogao. Klasična medicina kaže da je alkoholizam neiscijeljiv, da postoje samo suhi alkoholičari. Ja sam iscijeljen. Ich hab's getestet. Testirao sam to. Već sam pio vino. Zabunom sam popio normalno pivo. Mislio sam da je bezalkoholno. I nije mi bilo ništa. Ne može se objasniti da se netko odjednom bez psihoterapije oslobodi te ovisnosti. Interesantno je da gospodin Hösel može, na primjer, bez problema jesti praline s alkoholom i zbog toga ne postaje opet ovisan. On ne mora to izbjegavati, kao što inače suhi alkoholičar mora obavezno izbjegavati svaki gutljaj piva, već je on jednostavno slobodan. Postoje mnogi bivši ovisnici o alkoholu koji su ovdje u krugu prijatelja dobili iscjeljenje, a sada ponovno na nekoj proslavi, zabavi, mogu popiti 1-2 čaše piva ili pojesti sladoled s likerom. To proturječi svakom današnjem terapeutskom stajalištu o liječenju alkoholizma. I 1 mrvica uzrokuje recidiv, a recidiv znači sve počinje iz početka. Ta ovisnost, kako je rekla moja supruga, da oni noću o tome sanjaju o drogi, o pivu ili o čemu god, i to ih ne pušta. To je kao unutarnja prisila ipak to učiniti. I to traži ogroman napor i veliku volju da se to ne učini. Kod tih isceljenja smo uvijek nanovo ili često doživjeli da nestaje taj duhovni teret. Da ljudi zaista više ne misle na alkohol ili drogu. To je kao izbrisano i to je nešto posebno. To je kao da ste dobili na dar drugi život. Das ist wie, als wenn die ein zweites Leben geschenkt bekommen haben. Ich bin frei. Ja sam slobodan. Slobodan od te ovisnosti. Od tog robovanja alkoholu. Danas mogu voditi posve normalan život. Dobio sam vozačku dozvolu. Osnovao sam vlastitu firmu kao sobni dekorater. I danas vodim zahvalan, sretan i radošću ispunjen život. Freude erfülltes Leben. Das war eine Befreiung. To je za mene bilo oslobođenje, ogromno oslobođenje. Možemo živjeti zajedno bez te grozne popratne pojave.
Ponekad kažem, ljubav je ponovno izbavljena od svega mračnog čime je bila prekrivena. Dunklen, wovon sie verdeckt war. Ich durfte da schon viele Kommentare schreiben von ganz... Smjela sam napisati već mnogo komentara o tim, moram reći, spektakularnim iscijeljenjima, gdje su tegobe trajale desetljećima, a onda su nestale kao iz vedra neba. I što je posebno, što inače nigdje nisam našla, ni vidjela, ni doživjela, da te tegobe nestaju bez simptoma odvikavanja. Također, kod komentara koje sam ja do sada smjela dati, tu nije bilo vraćanja na staro. To je nešto zaista posebno i to nigdje drugdje nisam doživjela. So, das ist etwas ganz Besonderes und das habe ich sonst nirgendwo noch erlebt. Ja, mit circa 17 Jahren. Kad mi je bilo oko 17 godina, meni i mom tadašnjem momku, koji mi je kasnije postao suprug, bio je ponuđen joint, cigareta hašiša. Zajedno smo pušili i tako je krenulo. I sljedeća 2-3 puta kada smo bili pozvani, prihvatili smo. Zatim smo počeli sami kupovati. U početku najčešće 10 grama koje smo pušili za vikend. Tad se susreće sve više ljudi koji uzimaju drogu i svašta se upozna. Počela sam uzimati LSD, speed, kokain, tablete u kombinaciji s alkoholom, sve do heroina. Dakle, sada, kad o tome mislim, nije bilo ni jedne droge koju nisam uzela. Bilo ekstazi ili nešto drugo. Zaista sve droge koje su bile dostupne, halucinogene gljive, jednostavno sve. Kroz sve te droge koje sam godinama uzimala, dobila sam bolove u zglobovima. I zbog njih sam otišla liječniku koji me liječio akupunkturom. Kod tog liječnika sam vidjela letak. Iscjeljenje duhovnim putem kroz učenje Brune Greninga. Poziv na liječničko informativno predavanje. To liječničko informativno predavanje bilo je 22. listopada 1998. godine. Liječničko info predavanje je završilo. Odvezli smo se kući i u autu sam najednom dobila misao. Sad prekidaš, s pušenjem hašiša. Rekla sam mom bratu, znaš što, sad prestajem s pušenjem hašiša. A on će sasvim kratko, da, Andreja, to već znam. Nešto u tom smislu. Bilo je jasno, on je znao da ja 18 godina nisam mogla bez droge. Od 22. listopada 1998. od te večeri pa do danas nisam više uzela ni jednu tešku drogu, ni heroin, ni kokain, ni tablete. Uopće ništa. Gar nichts. Za mene je ovdje medicinski posebno važno i interesantno da ona nije imala nikakve apstinencijske krize. Obično nakon dugogodišnje zloporabe droge nastupa apstinencijska kriza s tjelesnim znakovima, što kod nje nije nastupilo. Taj izvještaj gospođe Matter-Schweiger je nešto tako posebnoga, jer se ni medicinski ni psihološki ne može objasniti. To iscjeljenje se ne bi moglo tako dogoditi. Ona bi nakon predavanja trebala imati apstinencijsku krizu, koja bi se postepeno smirila za oko 2-3 tjedna. To se psihološki ne može objasniti, jer ona nije prošla kroz krizu, a nije bila ni na jednoj terapiji. Prema tome nije mogla biti ni oslobođena. Bila je na visokom stupnju ovisnosti. Tada je spontano kroz primanje Heilstroma na tom infopredavanju prije kojeg se drogirala hašišem postala i ostala slobodna. I to sada već nekih 10 godina. To meni psihološki nije ni objašnjivo ni razumljivo. Sjećam se kad sam gledao na računalu to iscjeljenje. Ostao sam otvorenih usta i dugo gledao u ekran i ništa mi nije padalo na pamet. I točno tako još i danas tu stojim i ne mogu to objasniti. Heute geht's mir richtig gut. Ich fühle mich einfach frei. Danas mi je zaista dobro. Osjećam se potpuno slobodna i mogu opet uživati u svom životu. Mogu kao danas sjediti u gradu i nešto popiti, a da ne mislim gdje ću naći sljedeću drogu. Da, jednostavno se osjećam kao zdrava mlada osoba. Da, jednostavno vesela i sretna što mogu ponovno uživati u životu. Kann mein Leben wieder genießen.
Da bi se mlade poštedjelo od slične sudbine kao kod Andreje Matl-Schweiger ili Ulricha Hösla, u krugu prijatelja Brune Greninga postoji i omladinske zajednice. Ovdje se mladim ljudima približava učenje Brune Greninga i daje im se u ruke pomoćno sredstvo koje im može biti oslonac i povjerenje u svakoj životnoj situaciji. Kad sam došao u zajednicu imao sam 21 godinu, dakle bio sam još omladinac i gotovo bez orijentacije. Gubio sam vrijeme i snagu na puno stvari za koje kažemo da nam pričinjavaju zadovoljstvo. Ali ima li to stvarno smisla i čini li to čovjeka dugoročno zadovoljnim? To je već drugo pitanje. Za pojedinca je teško, kada svi piju ili kada do kasno budu u disku, opijaju se ili uzimaju drogu. Teško je tom pojedincu reći, ne, ja mislim da to nije dobro. Jer tu je ogroman pritisak. I zbog toga oni jednostavno trebaju zajednice. Mladi moraju vidjeti da postoji i drugi mladi koji su drugačiji i puno sretniji. Oni to izrače. Još se dobro sjećam da smo nakon omladinske zajednice itekako odlazili u disko. No jednog dana ili jedne večeri tamo smo sjedili i mislili, što mi zapravo ovdje radimo? I jednostavno smo sami osjetili, to nije to. I to je za nas u krugu prijatelja motivacija, da mladim ljudima već rano možemo dati šansu, otvoriti im mogućnost da dovoljno rano mogu naučiti kako kroz učenje Bruna Greninga postati i ostati zdravima. Ja sam sa 14-15 godina dobila poremećaj u prehrani. To je najprije počelo s anoreksijom. Bavila sam se natjecateljskim sportom i o tome pretjerano vodila računa. To je bilo paralelno s razvodom mojih roditelja. Tada sam prestala jesti, pazila sam na svoju figuru i postajala sve mršavija i mršavija. Kasnije je to variralo. Ništa ne jesti, previše jesti, pa opet ništa ne jesti. Moja težina unutar godine dana kretala se od 15 kg previše do 10 kg premalo. I to sve unutar najkraćeg vremena. Uz to je došla depresija, više nisam vidjela nikakav smisao u životu. Išla sam na terapije gdje su mi liječnici rekli, to ćemo mi već srediti, ali vi ćete uvijek imati problem s hranom. Za mene to nije bilo nikakva opcija. Samo sam željela izbaciti to iz svoje glave. Nisam više htjela da moram misliti o hrani i o tome jesam li sada predebela, jesam li sada premršava. To je za mene bilo vrlo teško. Bila sam sve zabrinutija. Neizostavno sam joj htjela pomoći i činila sam sve što je bilo moguće. Prvo sam s njom išla psihijatru, bila sam kod trojice. I na kraju kod terapeutkinje. Kupila sam o tome knjige kako bih joj mogla pomoći. No što sam više čitala, to sam bila sve više zabrinuta i u strahu, pa je zbog toga i meni bilo sve lošije. Najdublja točka bolesti mi je bila kad sam stvarno rekla, ne mogu više, oduzet ću si život. I to sam probala, ali na sreću nije mi uspjelo. Mislim da je očaj gospođe Rozić bio jako velik, kako pokazuje i pokušaj suicida tabletama, kako bi izašla iz tog stanja stalnog gubitka kontrole, iz dileme kako dalje. I tada je došla u krug prijatelja, bolje rečeno njena majka. I tamo sam prvi put pomislila, pa gdje sam se ja to sad našla? Držati otvorene ruke, ali nakon što su mi objasnili da se trebam otvoriti, ja sam po prvi put osjetila jedan takav unutarnji mir i misao. Sada će sve biti dobro. Ne znam odakle je to došlo. Uzela sam uvodnu knjižicu, Bruninu sliku i rekla, Bruno, ako je istina sve ovo što oni tu govore, molim te, pomozi joj. Tada se dogodilo sljedeće. Kad sam se ujutro probudila, primijetila sam da je nešto drugačije. Sva težina života je u stvari otišla od mene. Ustala sam i pomislila, pa što se sada događa? Stvarno, kao da je netko skinuo zavjesu ili upalio svjetlo. Kao da sam cijelo vrijeme bila u mraku, a sada je netko za mene pritisnio prekidač za svjetlo. A što je, vjerujem, za moju majku bilo vrlo posebno, ujutro sam ustala i željela doručkovati. Otišla sam do moje mame i rekla, rado bih s tobom doručkovala. Napravila sam si doručak i jela, a ona je sjela za stol i jela sa mnom. To nije učinila 6-7 godina. Ne mogu se sjetiti kad sam to vidjela. U prvom trenutku sam ostala otvorenih usta. Nisam to mogla shvatiti. U tih 7 godina dok sam imala poremećaj s prehranom, u nekom trenutku prestala sam jesti pred drugima. Svejedno jesam li bila sasvim mršava ili baš debela. Dakle, jelo je bilo samo moje. U tome nitko drugi nije smio sudjelovati.
a onda je započelo. Korak po korak krenulo mi je uzbrdo. Na faksu sam odjednom u vrlo kratkom vremenu završila studij. To se prije zbog bolesti stalno vuklo, a sad sam odjednom bila gotova. Sada za sebe mogu reći da sam osoba koja voli jesti i kojoj hrana prija. Više ne mislim, o moj Bože, sada imam ovdje malo previše, sada ne smijem više jesti i slično. U glavi je jedna sloboda. Sloboda da se jednostavno živi. Jelo je sporedna stvar. Lijepo je, ali svakako nije smisao života. Za mene je to psihološki jedno veliko čudo. Ta djevojka, tada još to bila, nakon 7 godina anoreksije koja je prešla u bulimiju, u ovisnost o hrani te s pratećom simptomatikom depresije, koja je česta kod tih pacijenata, odmah nakon uvoda, nakon što se majka Einstein za nju postala je slobodna od svih tegoba. Obično za tako nešto trebaju dugogodišnje terapije. Prognoza je usprkos tomu negativna jer pacijenti s poremećajem prehrane vrlo često mijenjaju terapeute. Jednostavno nemaju povjerenja. Povratak na staro je vrlo čest. Ponovno dolazi do tih napada jedenja, tako da oni jednostavno moraju jako mnogo jesti. Ali to se ovdje nije dogodilo. Majka se Einstein za svoju kćer, a kći je samo kroz to postala zdrava i sljedećeg dana htjela doručkovati s majkom, što godinama nije činila. Za mene to psihološki nije objašnjivo i gotovo graniči s čudom. Odjednom se pročulo, sada ćemo plesati narodne plesove. Pomislila sam, tada je iz Innsbrucka došao jedan stari gospodin, ne znam, vjerujem da je imao već preko 70, potpuno sjede kose, dragi čovjek, Hermann Jülk iz Innsbrucka, i to je bilo dražesno. I gospođa Häusler je tada imala preko 60, u Dirndl-haljini, a on u austrijskoj nošnji. To je bio poseban ambijent. Oboje su marširali u taktu narodnog plesa. To je bilo nešto. To mi je stvarno bilo zabavno. Inače sam uvijek bila bliža disko kraljici i često sam bila po diskotekama. A sada, odjednom, tako nešto. Nisam ni znala koliko jedna polka može biti poletna i zabavna. Dakle, i ja sam u tome veoma uživala. Moram biti iskrena, u početku sam to ismijavala jer sam mislila, no super, što će mi to? S tim nisam mogla ništa započeti. Nisam ni znala te plesove. Narodna glazba je za mene bila narodna, no kako se ono zvala jedna emisija, samo to ne. I dugo sam se borila protiv toga. A onda sam došao u zajednicu i čuo da se tu plešu narodni plesovi i pjevaju narodne pjesme. Prva misao je bila, to nije za mene, bježi odavde. Ali kad sam to pogledao, sudjelovao sam u tome i to me oduševilo, ispunilo me. I to na jedan posve drugačiji način. Tada sam jednom ja plesala i bilo je zabavno. Danas to vidim posve drugačije. Plesati, to je lijepo. To zaista nema nikakve veze s emisijom Narodnjaka. To doživljavam oslobađajućim, to je vrlo lijepo. Tada je još lakše otpustiti svakodnevnicu. Naša je želja da ljudi u svojim zeljama izvuku svoje vlastite narodne pjesme, svoju narodnu baštinu i da pjevaju i sviraju. Ne bi bilo ispravno da svi u cijelom svijetu moraju pjevati i plesati njemačke narodne pjesme. Većina naroda ima svoje vlastite narodne pjesme, ovisno o kulturi i porijeklu, kako je u svakoj pojedinoj zemlji. I to trebaju njegovati, pjevati i svirati. To je naša želja. अगर तुम न होते मेरे प्रिय मित्र यह जिंदगी कैसे होती यह जिंदगी कैसे होती. Es freut mich aus ganzem Herzen, heute bei euch sein zu können. Veselim se iz sveg srca da danas mogu biti s vama. Wir sind in Deutschland zu Hause. Mi živimo u Njemačkoj, a to je daleko, daleko od vas.
Od 70. godina u krugu prijatelja Brune Greninga postoje i dječje zajednice, u međuvremenu ih ima u mnogo zemalja. Tu se učenje Brune Greninga prenosi na način prilagođen djeci. Netko je dobio iscjeljenje, bilo otac ili majka, i tada je tu želja. To je nešto prekrasno, tako lako se prima, želim da bude dostupno cijeloj mojoj obitelji. U svom životu sam se ponekad negdje i nasukala. Nisam željela da se to dogodi našoj djeci. Mislila sam, što je za mene dobro, što mi čini dobro, to je dobro i za našu djecu. Učinili smo tada sve kako bismo i ovdje dobili dječju zajednicu. Idu svaka 3 tjedna u dječju zajednicu i tamo doživljavaju pomoć, iscjeljenja i prije svega puno stvari što se tiče škole, ali i tijela. Danas su, nažalost, ponekad djeca i psihički opterećena i oni tu dobivaju pomoć i iscjeljenja. Die erlangen da auch Hilfen, Heilungen. Imali smo dječji tjedan u Berlinu. Na tom tjednu je bio i Aleksandar Deja, koji je imao izuzetno jaku astmu. Da, kad je Aleksandar krenuo u školu, sve više smo primjećivali da je sve češće ostajao bez daha. Pedijatar nam je preporučio da odemo pulmologu. To smo i učinili. Tamo je postavljena dijagnoza da ima astmu. Dobio je kortizonski preparat koje mora uzimati. Dobio je i sprej protiv astme za hitni slučaj. Vrlo dobro se sjećam ograničenja koja sam imao kao dijete. To je počelo dok sam bio mali. U određenim intervalima ostajao bi bez daha, to bi došlo iznenada. Otprilike 3 do 4 puta mjesečno. Nisam mogao raditi stvari koje su druga djeca radila. Primijetio sam da se to odrazilo i na moj krug prijatelja. Kad su se ostali htjeli baviti sportskim aktivnostima ili su htjeli trčati vani, ja to često nisam mogao, jer sam uvijek morao živjeti s tim ograničenjem. Djelomično je bilo i tako da nisam mogao ni spavati kako treba. Nisam mogao ležati. Unatoč spreju i inhaliranju, bio mi je veliki problem zaspati u krevetu, jer mi je bilo tako teško disati da sam se bojao da ću se ugušiti. Morao sam sjediti u krevetu i samo sam u sjedećem položaju mogao pronaći malo sna. Ja sam to doživjela tako da nikad nisam bila u miru, da sam uvijek čekala da me zove, da zadnjim snagama zove mama. Doživjela sam da je sjedio u krevetu i stvarno teško dolazio do zraka. To me ograničavalo i u mojim socijalnim kontaktima, tako da sam se povukao od prijatelja, koji nisu baš uvijek razumjeli zašto im u određenim danima jednostavno nisam stajao na raspolaganju. Da sam se od njih povukao i bio više sam. Čega se još sjećam je to kako je Aleksandar, kada bi njegovi prijatelji prolazili kraj prozora i išli igrati nogomet, stajao uz prozor i plakao, jer nije mogao ići s njima. Sve me to pratilo veći dio djetinjstva, više godina. Puno sam plakala tada, jako puno. Bilo je to vrijeme kad sam i sama bila veoma opterećena i uopće nisam imala snage za njega ili za sebe. Već sam se uvijek oslanjala na svog supruga. Kad bi on došao, ja sam se mogla opustiti, jer je ponekad sve to za mene bilo previše. Čovjek se jednostavno osjeća bespomoćnim. Uvijek želi biti jak za obitelj, biti oslonac, a ne zna što bi mogao učiniti. I ja sam primijetio da sam izvana pokazivao kao da uvijek mislim pozitivno, kao da je sve dobro, ali iznutra sam bio sasvim prazan. Jednostavno sam bio bespomoćan. Im Jahre 2000
Moji roditelji su bili uvedeni 2000. godine. Oni su to tamo, u krugu prijatelja Brune Groninga, doživjeli tako pozitivno, da su htjeli da i ja u tome sudjelujem. I u ljeto 2001. s njima sam posjetio obiteljski tjedan u Bolmansruu. Još se točno sjećam da mi se to mjesto jako svidjelo. U blizini je bilo jezero, ali ono što mi je posebno ostalo u sjećanju i što mi se jako sviđalo, to je bilo ogromno nogometno igralište. U meni je odmah bila želja. Tu želim igrati nogomet. Ali, nažalost, nije se odmah ostvarilo da sam tamo mogao igrati nogomet. Da, onda smo tamo sjedili. Ujutro su se održavali dječji sati s pjevanjem, plesom. Prenosilo im se i učenje Brune Greninga. Tako su i djeca primala Heilstrom. Onda sam kod Aleksandera primijetila da je skoro ostao bez zraka i znala sam, to su Regelungen. Znala sam, ali kao majka koja je sve te godine doživjela toliko muke i jada, u tom trenutku se nisam mogla odvojiti od svega. Bila sam i malo uzbuđena i bojala sam se. I majka je s tim dječakom izašla sa sata. Moja supruga je vodila to zasjedanje. Sjedila je na pozornici. Ja sam sjedio malo desno pored vrata. Nas dvoje smo se pogledali i ja sam odmah potrčao za tom gospođom Deja. I tada je došao gospodin Löger i zamolio me da mu povjerim Aleksandera. Zatim je Aleksander sa gospodinom Lögerom otišao do jezera i u tom trenutku se kod mene, nešto se u meni promijenilo. Mogla sam plakati od sreće što mi je u tom trenutku oduzet teret. Bez obzira što se događalo, ja sam jednostavno imala povjerenja. Hodali smo nekoliko koraka i odmah tu bilo je i jezero. Zatim je gospodin Luger rekao nešto što sam ja kao dijete u tom trenutku mogao potpuno prihvatiti. Rekao je, sada uzmi sve to što je bilo u tebi i što nije bilo dobro. Uzmi to i baci u jezero. I onda sam rekao da i vjerovao sam. I baš sam vidio kako sam stvarno sve bacio unutra. I stvarno sam vidio kako su sva ta opterećenja i sve što je tu još bilo pala u jezero. U velikom luku u jezero i onda na dno i nestalo je. To mi je kao djetetu bilo vrlo slikovito i stvarno jako lijepa analogija i zato sam to učinio. Jer Bruno Grening je rekao, predajte to, jednostavno to bacite. Tako je to pravilno. On je to kao dijete učinio, uzeo. Misaono je to uzeo i tamo bacio. Još se sjećam kako sam u tom trenutku stvarno čvrsto vjerovao u to. Jako čvrsto, da to onda stvarno i pomaže. I čim sam to tamo bacio, već mi je bilo malo bolje. Onda smo se vratili natrag i u toku toga dana sve je potpuno nestalo. I mogao sam ispuniti svoju želju i isto popodne tamo igrati nogomet. Temperatura je bila preko 30 stupnjeva. On je igrao nogomet i sve ostale dane igrao je nogomet. Trčao je, glava mu je bila crvena, nije više ni jedan put imao astmu. Ja sam samo tamo stajala, plakala sam i u početku nisam mogla shvatiti. Nisam mogla shvatiti da bi sada tom jadu trebao biti kraj. Onda sam ga promatrala, mnogi su ga promatrali. Trčao je unaokolo, ne znam koliko dugo, 1 sat, po najvećoj vrućini. Bilo je jako toplo i vratio se potpuno crvenog lica i bio je tako sretan. I tad sam tek razumila, on je dobio iscjeljenje. Nakon tog tjedna nastupilo je nešto što mi je bilo jako oslobađajuće. Nisam više morao nositi sprej sa sobom. Nisam ga uopće više trebao imati uza se. On se, tako reći, ukiselio kod nas u ormaru. Od tog trenutka više nije trebao lijekove. Nismo morali zbog nedostatka zraka s njim ići liječniku. Za mene je to bilo kao da se taj tunel u kojem smo bili zatočeni odjednom rastvorio. I odjednom smo bili potpuno slobodni. Nestao mi je strah, sve je nestalo. To je bilo uvijek kao da su me nekakva kliješta držala, kao u zatvoru. I to je odjednom nestalo. Sve je nestalo.
weiter im Fußballverein gewesen. Počeo sam igrati u nogometnom klubu. U međuvremenu sam igrao tenis i druge vrste sportova, ali uglavnom nogomet. I to je sve bilo moguće bez da imam taj strah. To mi je jako pomoglo u svakodnevnici. Sad smo mogli činiti puno toga i s Aleksanderom, što godinama nismo mogli, otputovati negdje i činiti stvari koje mladima pričinjavaju radost. Od tada sam mogao bez prekida ići u školu. Tako sam se na kraju mogao i puno više igrati sa svojim prijateljima. Ukratko, rekao bih da sam od tada mnogo više uživao u životu. U dječjim zajednicama s djecom se pjeva i svira. Od početka Grete Hosler pridaje veliku važnost tome da se u krugu prijatelja njeguje klasična, narodna i duhovna glazba, te da se djecu kao i odrasle prijatelje senzibilizira na pozitivne, izgrađujuće vibracije takve glazbe. Moja majka je prije bila učiteljica i sa svojom djecom u školi je svirala blok flautu. I mi kao djeca smo kod kuće učili svirati blok flautu. Naravno od nje. Kod nas se glazba uvijek njegovala. Moja majka je svirala violinu i flautu. A onda smo i u krugu prijatelja počeli s malim orkestrom na zasjedanjima. Osnivali smo male grupe koje su stvarale i njegovale tu glazbu. To nam je svima godilo, osjećali smo puno radosti, zabavljali se i pred sobom imali jedan cilj. Jer se naša glazba slušala, mogli smo svirati negdje pred ljudima. To su bile ključne točke koje su nas poticale za dalje. Tako se iz zajedničkog sviranja i pjevanja sredinom 80. godina razvijaju solističke izvedbe u okviru programa zasjedanja. Za Burkharda i Ingu Peš sve počinje u dječjoj zajednici. Dakle, prvo je bila dječja zajednica. Tamo je nastala dječja zajednica. Ja sam svirala gitaru i mogla sam pjevati, pa smo nakon sata pjevali s djecom. A što si ti tu radio? U početku nisam bio na satima dječje zajednice. Nisam se tada još osjećao tako potaknut. Ali nakon što me Inga zamolila, bih li ja mogao pjevati? Pristao sam. Najčešće smo pjevali u duetu i tako je zapravo počelo. A onda smo bili veliko otkriće. Zatim je uz to došao i zbor, koji je nastao iz toga. I onda smo u biti relativno brzo i rano započeli komponirati i pisati djela za zborove. Ne samo ja, već i moj brat. Imao sam stari klavir u sobi. Počeo sam svirati jednu melodiju. Iz toga je nastala jedna četveroglasna fuga. Ispod sam dodao tekst Brune Greninga, koji je dobro odgovarao. Zaustaviti se ne može. Ovo je djelo koje raste. Pozvao sam svog brata i to mu pokazao. Najprije je vrtio glavom i rekao, to u biti uopće ne ide. Ti to zapravo uopće ne možeš. Ich habe früher oft komponieren wollen.
Prije sam često želio komponirati i uvijek sam bio nezadovoljan jer je to što sam radio bilo tako banalno. Toga se vrlo dobro sjećam. Sjeo sam za svoj pisaći stol, bilo mi je 12 ili 13 godina i mislio sam: sada ću komponirati najljepšu melodiju koja postoji. Bio sam uvjeren da ja to mogu. Sjedio sam tu sa svojom blok flautom, pisao jednu melodiju i na kraju vidio da to nije najljepša melodija koja postoji. Bio sam nezadovoljan i na neki način razočaran, jer sam mislio pa to ipak mora nekako ići. A to sam doživio tek u krugu prijatelja Brune Greninga, kad sam se Einstellen, kad sam doživio i osjetio Hallström. Tada sam doživio ono što bih stvarno opisao kao inspiraciju. Ne činiti bilo što od glazbe, već ono što će dirnuti mene osobno, a onda i druge ljude. Zatim smo počeli nizati skladbe za CD. Najprije samo za zasjedanja. Kasnije su to bile kazete i CD-i za prijatelje kod kuće, koji su jednostavno molili: radite to dalje. I kada izlazi novi CD? Ich habe viel musiziert zu Hause. Kod kuće sam puno svirala, a kasnije sam to smjela i studirati. S 21 godinom počela sam studirati klavir, a s 26 sam došla u krug prijatelja i vidjela da se i ovdje mnogo svira. Za mene je bilo samo po sebi razumljivo da se odmah orijentiram na glazbu. Još se sjećam svog prvog zasjedanja, omladinskog zasjedanja u Berlinu, i tamo sam doživjela prijatelje koji su svirali. Odmah sam otišla do njih i pitala mogu li svirati s njima i trebaju li me možda. Oder ob sie mich brauchen könnten. Also ab 95 ist alles Mezzopiano und in 100 macht es ein Crescendo. 101. Es ist einfach himmlische Musik. To je jednostavno nebeska glazba, nešto što se rijetko doživi. Također kako se ta glazba stvara. To je jedan drugačiji način koji ja još nigdje nisam upoznala. To je upravo način koji sam uvijek željela. Glazba u krugu prijatelja, komadi koji su napisani, jednostavno su prekrasni. Svaki put su me tako dirnuli i ispunili su moje srce i u tome sam ja kao glazbenik stvarno uživala. Dobio sam CD i preslušao ga. To je za mene bilo kao iz nekog drugog svijeta. Tako nešto nikad nisam čuo. Posve me fasciniralo. Sada to slušam godinama i nije mi dosadilo. A druga glazba, da, to se čovjeku sviđa i sluša neko vrijeme, ali onda se to više ne može slušati. Ali ovu glazbu sada stalno slušam. Prije sam komponirao puno modernih stvari, ali nisam nikada našao ono što sam tražio. To sam našao sada u ovoj glazbi. Svakom pojedincu koji sluša dobru glazbu, ona pomaže u tom smislu da nam se vrati mir i da se možemo otvoriti toj božanskoj snazi, te da možemo otpustiti. Mi u krugu prijatelja ovom umjetnošću, ovom glazbom, želimo da ljudi osjete to dobro. Da im to dobro približimo kako bi prebrodili loše. Braća Kristof i Burkhard Peš za krug prijatelja Brune Greninga saznali su 1984. nakon iscijeljenja svoje majke.
Ich hatte damals eine Trigemimusneuralgie. Ja sam tada imala neuralgiju trigeminusa. To su bolovi u licu. To su bili grčeviti bolovi. Utjecalo je na oko. Boljela me cijela lijeva strana lica, nos, zubi, boljelo me uho, pa sve dolje do ramena. Uz to sam dobila upalu sinusa, katar čeoni sinusa, glavobolju, jedan tupi osjećaj u glavi, u nosu. Nos je bio zatvoren, onda sam otišla liječniku, inhalirala sam se dugo vremena. Sindrom vratne kralježnice. Bila sam potpuno ograničena u pokretanju glave. Škripalo je, pucketalo, glavobolja, bolovi u ramenima. Uvijek iznova sam išla ortopedu na tretman. Uz to su se javili hormonski poremećaji, oscilacije raspoloženja, strah od života, strah od raka, a prije svega osjećaj. Ja ništa ne znam, ja sam nitko i ništa, ja uopće ništa ne vrijedim. Kod pranja suđa stalno je razbijala čaše. Stvari su joj ispadale i plakala je. Ne mogu više. Bila sam napeta. Moj život je bio u grču. Mogu samo reći kako je to onda bilo. Prije moja majka jako mucala. Uvijek smo je ismijavali. Kada je nešto rekla, bilo kod kuće ili kod drugih, ili kada je išla u kupovinu. Njoj je, kako je pričala, bilo jako teško kad je znala da mora ići u mesnicu i nešto naručiti kod mesara ili već negdje, jer bi onda tada rekla, molim, stvarno je mucala. S godinama je to bilo sve gore. Najprije nisam uzimala nikakve tablete, a zatim više nije išlo drugačije. Morala sam uzimati tablete. Razmišljala sam tada i o samoubojstvu. Jednostavno sam tražila izlaz. Preko jednog dragog čovjeka doznala sam za učenje Brune Groninga i kada sam ušla u tu prostoriju, na zidu je visjela slika Brune Groninga. I kad sam ugledala tu sliku, u meni se nešto dogodilo. Ja to ne mogu opisati. Morala sam samo plakati. Gledala sam sliku i imala osjećaj. Ti se ovdje možeš svega riješiti. Ich habe das Bild angesehen und habe das Gefühl gehabt, du kannst hier alles loswerden. Ich habe ein Gefühl gehabt. Imala sam osjećaj. To sad može zvučati pretjerano, ali imala sam osjećaj domovina. To je ono što si uvijek željela, što si tražila. Anni! Guten Tag, herzlich willkommen. Hallo Waltraud. Burkhard, schön, dass ihr da seid. Kommt rein. Mogu se vrlo dobro sjetiti još jedne situacije. Moja majka se povlačila uvijek u 9 sati na večer, dok smo moj otac, brat i ja sjedili pred televizorom. Ona je nešto radila, a kako i prije prakticirala autogeni trening i slične stvari, to nije bilo ništa neobično. Samo te večer je iznenada stajala neko vrijeme na vratima sa suzama u očima i htjela je mom ocu, bratu i meni objasniti što je doživjela. Ona je doživjela nešto za nju jako, jako dojmljivo. Moja majka stoji na vratima oblivena suzama i govori, vi ne možete zamisliti što sam ja upravo doživjela. Nešto u smislu, sve će biti dobro i ja uopće nisam znao na što ona misli, što bi trebalo postati dobro. Gledali smo tebe kao u čudo. Što je sad opet? Je li opet poludjela? Mislili smo, ajoj. To je bilo 2 dana nakon što sam bila uvedena. U cijeloj kući se nešto događalo, ali ja sam htjela primiti snagu, onako kao što mi je bilo rečeno. Uđite 2 puta dnevno u mir. Mislila sam, što ćeš sad učiniti? U cijeloj kući se nešto događa. Onda sam otišla u toalet, zaključala sam se i einstellen se. A što sam tada doživjela? Otvorila sam ruke i, molim te Bruno Groning, ako je sve to točno, onda mi pomozi. Jedna jaka struja kroz čitavo tijelo, jedan osjećaj, morala sam plakati, drhtala sam i samo sam pomislila, to mora biti to. To mora biti ono o čemu govore, o Heilstromu, to je to. Tada sam otišla u dnevnu sobu. Mislim da su tamo sjedili moj muž i djeca i rekla sam, znate što? Što sam ja upravo doživjela? Što sam doživjela? Was ich erlebt habe. Danas znam da je Heilstrom prošao tijelom tamo gdje su bile blokade. I to je išlo vrlo brzo.
Odjednom sam bila slobodna i odjednom sam postala samouvjerena. Und meine Mutter, die immer die Schwache war und Moja majka je uvijek bila slabić i dopuštala da se na nju viče, a ja bih je još kao tineđer izbacivao iz sobe, vrijeđao je. To je bilo normalno. Gledao sam svoje rođake, susjede, to je bila praksa. Govorilo se samo stara i stari, a sad je ona iznenada postala samouvjerena. Die alte und die wurde plötzlich selbstbewusst. Da, u razdoblju od 5-6 mjeseci, recimo pola godine, ja sam bila slobodna. Bolovi su postajali sve manji. Jednog dana sam mislila, pa ti više nisi imala nikakve bolove u licu. Nisam ni primijetila da su odjednom nestali. Odjednom sam to primijetila. Otišla sam u prirodu, bilo je vjetrovito, ništa se nije događalo. Nikakvi bolovi, ništa više. Pa prekrasno, ti više ništa nemaš. Isto je bilo i sa sindromom ratne kralježnice i to je odjednom nestalo. Tada sam stvarno doživjela izbavljenje od prisila, grčeva, od života koji zapravo i nije bio život. Von einem Leben, was eigentlich kein Leben war. I sinovi Ani Peš doživljavaju iscjeljenje. Burkhard Peš od svog je rođenja patio od probavnih smetnji i morao je redovito uzimati laksative. U najkraćem vremenu je od toga oslobođen. Ja sam zaista molio za pomoć i isceljenje i nekoliko tjedana poslije bio sam zdrav. Probavne smetnje koje sam imao od svog rođenja tada su nestale. Morao sam uzimati ogromne količine sredstava za probavu, na kraju čepiće, laksative i čajeve, koje sam pio zajedno s ocem. A od onda mi to više nikada nije trebalo. Dakle, od te 22. godine više ni jedanput nisam trebao laksativ. I jedna začepljena vena podlaktice postaje prohodna, a nestaju i alergije. Kristof Peš je, unatoč tome što je bio mlad, patio od prilično ozbiljnih zdravstvenih problema. Najgore su bile alergije, koje su bile vrlo jasno vidljive na tijelu, vrat izgrban do krvi, ekcem na pregibima ruku i koljena, ponekad i na cijelom tijelu. Ponekad su to bile rane i kraste na licu. Sjećam se kad je bilo na nosu i području iznad gornje usne da smo se i ja i obitelj zabrinuli da bi tu mogao ostati ogromni ožiljak. Bilo je ekstremno. Uz to su došle i alergije na kućnu prašinu, gljivice pljesni, alergije na kasnu, ranu, srednju cvatnju. Dakle, u svako godišnje doba, sve biljke, od breze pa sve kasnije, znači na sve moguće. Životinja s krznom i perjem. Tu bi mi odmah lice postalo puno bubuljica, mjehura, oči bi otekle i ne bih imao više zraka, vrlo jaki svrbež, strašna stanja. Nisam više smio piti mlijeko, jesti jaja, nisam smio jesti orahe, nikakav voćni sok s istiskanom korom, pa je izbor hrane bio prilično ograničen. Imao sam stalne bolove mjehura, svakih nekoliko tjedana. Kad sam trebao zadržati mokraću ili kad su mi noge bile hladne, prehladio bi mi se mjehur. To bi trajalo više dana i bilo je vrlo bolno. Mokrenje je bilo uz jake bolove. Nisam se smio ni protegnuti, niti pritisnuti to mjesto. Jedno vrijeme sam hodao pognut, te sam se zadržavao u kući. Došao sam u krug prijatelja. Einstellen sam se na tu snagu i prvo što je nestalo, to je bilo nešto što nikada nije bilo dijagnosticirano. To su bili bolovi u koljenu i peti kod bavljenja sportom. Oni su vrlo brzo nestali. Sljedeće što je nestalo bili su bolovi mjehura. Kada sam imao jake bolove, stavio sam na područje mjehura sliku Bruna Greninga i molio za pomoć. Premio sam snagu i za pola sata više nisam imao bolova. Spontano je sve prošlo. Dodirivao sam se, stiskao, protezao. Više ničega nije bilo i od tada nikad više. To mi je bilo jasno. Sad si to doživio i onda sam svjesno popio mlijeko, jeo orahe, jaja i sve što prije nisam smio. Čak i danas, kad poželim, popijem ujutro pola litre kakaa i pojedem za doručak 1 ili 2 jaja. I ništa se ne dogodi. S vremenom su nestali ekcemi, mogao sam disati unatoč peludi u zraku i tako doživjeti cijelo proljeće. I ove godine opet.
Proljeće je bilo jako vruće i sve je odjednom propupalo. Sve je pucketalo i šuštalo, svi cvjetovi su se otvorili. Moglo bi se reći da je zrak stvarno bio prepun peludi. I onda imati taj osjećaj, sada taj miris u skladu s prirodom primiti u sebe, bez da moram uvažavati taj eho od prije. Više ne obraćati pažnju na ono što je bilo i znati da je to prošlost. I to doživjeti kao istinu, bez tegoba prolaziti kroz te oblake i mirise, a to je nešto posebno za čovjeka koji to prije nije mogao. Durch diese Wolken und diese Düfte, das ist schon was Besonderes, wenn man das vorher nicht konnte.